nastavljamo rješavati probleme naših gledatelja. U sljedećim minutama pogledajte kako smo gledatelju iz Karlovca od neuređenog balkona napravili udobnu oazu. Prije 3 godine kupio sam kuću te krenuo s uređenjem. Kuća je zahtijevala puno financijskih troškova te vremena. Većinu toga sam uredio, no balkon je ostao nepopločen. Te kada sam vidio natječaj, prijavio sam se i nadam se da će Mirjana Mikulac riješiti moj problem. Uređenje balkona često ostaje zadnje na ljestvici prioriteta pri adaptaciji. Isto se dogodilo i Mislavu, čiji balkonski prostor bez keramike nije ugodan za boravak. Balkoni su mjesto za uživanje i odmor i zato bi trebali biti lijepi i opuštajući. Kako bi Mislavu osigurali jedan takav, prvo na redu je postavljanje keramike, nakon čega ćemo se pobrinuti za dekoracije i namještaj. Sve potrebno za preuređenje odabrali smo u Bauhausu. Dekor keramike uskladili smo s bojom fasade kako bi prostor izgledao skladnije. Balkon je izmjeren, keramika je kupljena i vrijeme je za postavljanje. Da bi balkon bio funkcionalan, potrebno je osigurati mjesto za sjedenje. Odabrali smo crni balkonski set od umjetnog ratana koji će mladi vlasnik lako održavati, a koji će lijepo izgledati u prostoru. Da bi izgled bio potpun, u Bauhausu smo odabrali i dekoracije. Balkon je ispao odlično, te sviđa mi se odabir pločica i kako je to napravljeno. Hvala Mirjani Mikulac i InDesignu na rješavanju mog problema.